Na Međunarodni dan bijelog štapa koji se obilježava od 1964. godine, Udruženje građana oštećenog vida Tuzla podsjetilo je na izazove pred ovim osobama i na to da je naše društvo još daleko od jednakih mogućnosti za sve. Teže je i za zapošljavanje i za obrazovanje u odnosu na predratno vrijeme za slijepe osobe. Kad telefonista ode u penziju, drugi telefonista ga ne mijenja, njegovo radno mjesto zauzima neka druga osoba. Već niz godina Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet Tuzla sa Udruženjem građana oštećenog vida obilježava Dan bijelog štapa. Tako je i ove godine. Studenti treće i četvrte godine ovog fakulteta pridružili su se uličnoj akciji u Tuzli. Dijelimo letke, naruknice na kojima je ispisana porukica na Brajevom pismu. Također tražimo, ukoliko su građani voljni, da nam ostavi neku porukicu podrške i neki, ako su u prilici, ako želi, dajemo im mogućnost da osjeti kako je to biti, kako je to koristiti bijeli štap. Potreba je ukazivati na značaj bijelog štapa. Bez bijelog štapa praktično ne mogu funkcionisati i ne mogu doći kud god želim. Štap je neizostavno dio mog života i pomagalo koje mi svakodnevno omogućava da budem aktivan, da se srećem s ljudima, da radim, da putujem, da hodam gradom. Prema riječima našeg sagovornika, osobe oštećenog vida su još uvijek isključene iz društva. Ovakva djeca ne dobijaju odgovarajuće obrazovanje, pa najveći broj slabovidnih i slijepih ostaje kod kuće. Rad udruženja je primjer državi kako treba, iako je to nedovoljno, smatra Zahirović.